Evo, dobar dan. Dakle, evo jučer, odnosno nakon neprospavane noći, na jučerašnje scene u Saboru, pa evo mogu reći za mene osobno su zaista bile strašne. Predsjedavajući Sabora koji krši poslovnik, predsjednik vlade Andrej Plenković koji se prema Saboru odnosi kao prema vlastitoj prči, ono pljeskanje jučer na kraju, to pogotovo pljeskanje je li Plenkoviću kao velikom vođi, to za mene evo pokazuje sumrak demokracije, orbanizaciju, sjeverno-korejizaciju Hrvatske, pokazuje zapravo kakvu Hrvatsku Andrej Plenković želi. Želi onu koja mu se divi i plješće njemu kao velikom vođi. Govorilo se o dvije Hrvatske, dakle ovo je zaista zemlja dovedena na to da je podijeljena na dvije Hrvatske. Onu koja podržava HDZ, ali podržava ga iz nužnosti ili straha za svoju egzistenciju, straha o tome je li, hoće li biti na listi, onu koja plješće svom velikom vođi jer se boji za svoje mjesto na listi ili svoj posao. I onu drugu koja želi vidjeti promjene, vidjeli smo i jučer u anketama na jednom medija da 70% građana Hrvatske ne podržava vladu ili ovu vlast. Dakle, ona prva, Hrvatska je manja, ali upravlja s njime, sa svime, jer je sebi prilagodila sve procedure. Ova druga Hrvatska je doslovno umorna od njihovih laži, toliko umorna da više uopće ni ne sluša što Andrej Plenković govori. Trebamo se prestati, ja bih rekla i građani svi, zavaravati da jedini HDZ može i zna upravljati Hrvatskom. Jer HDZ kada je poražen, vidi se da više se ne može oporaviti. Stranka Centar je najbolje pokazala primjerom u Splitu da su mnogi mitovi o nepobjedivosti HDZ-a pali. Nakon što je HDZ u Splitu izgubio na izborima, pokazalo se što je. Nestali su i danas su u potpunom rasulu. Nitko u Hrvatskoj ili evo ako upitate građane Splita, prošetate Splitom i upitate građane Splita ko je danas predsjednik HDZ-a u Splitu, nitko neće znati, a Split je drugi najveći grad u Hrvatskoj. Dakle, imaju dobre rezultate u anketama jer imaju svoju vojsku ili koja podržava te ankete, međutim kad se to jednom probije, oni postaju doslovno ništa, razbijena vojska. Dakle, ne smijemo se bojati HDZ-a jer oni su samo tigar od papira. Oni nas žele uvjeriti kako su oni od esencijalne važnosti za Hrvatsku, međutim, kad pobjedimo HDZ, ništa se neće dogoditi. Hrvatska će i dalje živjeti, sunce će i dalje izlaziti na istoku, ali će Hrvatska ići naprijed jer će se riješiti okova korupcije i klijentelizma. Dakle, HDZ nije ključan za opstanak Hrvatske, ona će i dalje napredovati bez obzira na njih. Pokazalo se jučer kako je kad oporba ima jedan cilj, Andrej Plenković nebitan. Oporba mu je jučer pokazala gdje mu je mjesto, a građani to svakodnevno pokazuju jer evo 70% njih ne podržava i to trebaju finalizirati na izborima. Nitko se danas ne pita što je Andrej Plenković govorio jučer, koje su to rečenice propustili, što to građani nisu čuli, toliko je nebitan. Za 70% javnosti HDZ-ova Hrvatska je promašena Hrvatska, a HDZ je izrežirao sebi takav sustav da i s podrškom od 30% može opstati i dominirati. Međutim, ne treba ih se bojati, mogu se pobijediti. U Splitu se u dva koraka dogodilo ono što se treba dogoditi i na nacionalnoj razini. Ne samo što se treba dogoditi, već što se i može dogoditi. HDZ je pobijeđen, sveden je na nebitan faktor. Do izbora će ovih 70% građana koji nisu zadovoljni ovakvom državom, nisu zadovoljni kako HDZ upravlja državom, još i dalje rasti, a njihovih 30% pasti. Dokazat će se da Hrvatska može ići naprijed bez HDZ-a i da je uvjet za opstanak Hrvatske zaista ili HDZ ili Hrvatska. Evo, toliko od mene. Ako imate nekih pitanja, može. Sva su pitanja, jedno je što vam sjeći korak obzirom na to da znate da ste uče zakrinuti, a drugi je, zašto niste došli na završeno obraćanje premijer govorio pred tajnim saborom? Dakle, jučer, kao što sam rekla, pravi sumrak demokracije, čula sam da je u završnom govoru
gospodin Plenković rekao da je ovo bio nekakav sumrak demokracije. Sumrak demokracije su režirali on i predsjedavajući Sabora, gospodin Reiner. To je pravi sumrak demokracije. I događa se, i ovo nije prvi put da se dogodilo, da se ne poštuje poslovnik, da gospodin Reiner sebi uzima za pravo savijati poslovnik kako njemu odgovara. Dakle, to nije prvi put, ali je prvi put evo da je oporba reagirala na ovako jedan drastičan način, na to i nije dopustila premijeru i predsjedniku vlade da govori. Evo, vidjet ćemo ovdje na odboru za statut poslovnik što će danas biti. Oni i dalje imaju većinu u tom odboru i ne sumnjam da će ponovo tu većinu dakle, prakticirati. Drugo pitanje vam je bilo, a da, zašto evo, nismo bili, jer zapravo je, kao što sam rekla, predsjednik vlade je nebitan, više nije uopće bitno što on govori. Jučer smo evo pokazali, građani Hrvatske su i u svojim anketama već evo duže vremena pokazuju da 70% njih ne vjeruje ovoj vladi, ne želi ovu vladu, ne želi HDZ da upravlja državom. Možete prokomentirati, Miro Bulj tvrdi da će na sinjskom području organizirati građane, odnosno građanske straže duž granice i kaže ako će oni pucati prema narodu, mi ćemo zvratiti istom jednom. Pa nije prvi put da Miro Bulj govori gluposti, mogu slobodno reći. Ne znam jel se Sinj izdvojio iz Hrvatske, jel se odcijepio od Hrvatske i sad uspostavio neke svoje granice koje će on kontrolirati. Dakle, granice države trebaju kontrolirati institucije koje su za to namijenjene, a ne Miro Bulj i njegove građanske straže. Druga priča koju je potvrđena neslužbeno za N1, otac Zvonimir Troskota koristi ilegalno sagrađen objekt, neka kućica u polju uz maslenik koja spada pod Bransko jezerom. On je baš upozoravao na svoje probleme vedano za HEP, odnosno šefa Barbarića, pa sad se čini se našao u nekakvoj sličnoj situaciji. Kako to komentirate? Pa evo, ne znam, sad prva vijest od vas, nisam to pročitala, ali stranka Centar uvijek se zalaže za Hrvatsku jednakih pravila za sve. Dakle, nema povlaštenih ni od HDZ-a, ni od Mosta, ni od Troskota, ni od stranke Centar. Dakle, jednaka pravila za sve. Tamo gdje upravljamo, stranka Centar, tamo gdje upravlja, zaista provodi jednaka pravila za sve. Nedavno smo rekli, uvodimo jednu revolucionarnu stvar koja će zadržati mlade u našoj zemlji, a to je zaista pošteni javni natječaj koji ne privilegiraju nikoga prema stranačkoj iskaznici, već isključivo prema iskustvu, prema životopisu i prema znanjima koje osoba ima. Evo, još jednom premijer je jutro slavio, zahvalio onom dijelu oporbe koji jučer, dakle, nije lupao, evo, što još jednom kažem, što provičete njima? Pa oni su jučer izabrali stranu, ja bih rekla, i to je njima na dušu. Jučer je u Saboru svakako trebalo zaustaviti kršenje poslovnika. Oporba je iskoristila jedini mogući alat koji u tom trenu imala i zaustavila je, pokušala je zaustaviti, je li, govori, rušenje prije svega poslovnika. I to smo napravili na najbolji mogući način kako smo vidjeli. Oni koji se nisu pridružili, to je na njima da opravdaju zašto nisu. Smatrate li dijelom? Pa kažem, evo, oni će pokazati, ono, oporba se pokazuje na više načina, ali evo, oni će pokazati jesu li dio oporbe.